Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite emisiju Trogirski tjedan. Evo pregleda. Uspješno je zaživio projekt participativnog budžetiranja Trogirske gradske uprave naziva I tebe se pita, a mi smo provjerili što je s većim infrastrukturnim projektima od ovih u kojima građani glasuju za manje komunalne akcije u svojim mjesnim odborima. Ove godine KUD Kvadrilja, osnovan 1969. godine kao folklorni ansambl Trogir, obilježava pola stoljeća neprekidnog djelovanja. Biciklistički klub Kairos je i ove godine u suradnji s gradom Trogirom i turističkom zajednicom Trogir organizirao najbolji maraton u Dalmaciji, četvrtu po redu utrku Two Islands on Two Wheels. Prvi put u povijesti NK Trogir 1912. je na Batariji odigrao svoju prvu službenu utakmicu pod svjetlima reflektora na novom travnjaku. Trogir se uspješno kreće po zacrtanoj putanji, pa je tako dobra vijest da kreću natječaji za izgradnju vrtića u Planom, reciklažnog dvorišta i za rekonstrukciju ulice Pudra Gulina. Kao što ste i naveli, znači ta tri velika projekta koje planiramo ove godine i za koje je osigurano sufinanciranje iz fondova Europske unije su u pripremi i očekujemo i par dana da će biti raspisana javna nabava za izbor izvođača radova i da ćemo izvođače uvesti šta prije, znači za reciklažno dvorište i vrtiću Planome, i kroz ljeto će se moći raditi Pudra Gulina zbog sezone. Nećemo moći to očekujem nakon sezone, ali to je jedna žila kucavica kojom prolazi jako velik broj učenika, koja je uska i koja je stvarno opasna, i drago mi da smo uspjeli riješiti imovinsko-pravne odnose i osigurati sredstva i da krećemo i sve dozvole pripremiti, i stvarno evo nakon godinu dana pripreme krećemo u samu realizaciju. Ulica Pudra Gulina će doživjeti potpunu rekonstrukciju. Znači kompletne ulice sa kompletnom infrastrukturom, tu nema i kanalizacije. Jedan dio će se znači financirati iz sufinancirano strane Eko agencije, znači sama izgradnja kanalizacije da ljudi dobiju i taj priključak na oborinsku odvodnju. A projekt koji je meni najdraži od tih koji ste nabrali je sigurno vrtić u Planome. Ove godine će biti jako veliki pritisak na upis djece jer jako malo mjesta, velika su potrebe i nastojimo šta prije realizirati izgradnju toga vrtića kojim bi se riješile za jedno duži period sve potrebe za mjestima, odnosno brojem djece u vrtićima. Neki rok izvođenja je 6 mjeseci i očekujem da ćemo krajem godine imati novi vrtić. Gradonačelnik je zadovoljan kako je zaživio projekt participativnog budžetiranja pod nazivom I tebe se pita. Po prvi puta grad Trogir je u planiranje proračuna uključio građane, i to kao prvi dalmatinski grad koji je odlučio krenuti u takav projekt. Građani su predlagali, raspravljali i glasovali o malim komunalnim akcijama koje žele da se realiziraju u njihovom mjesnom odboru. Grad svakako nastavlja ulagati u veće strateške infrastrukturne projekte, no one manje na ovaj način želi dati na izbor građanima. Drago mi što to pitate, znači to je onaj projekt nad kojim ono baš budno držimo oči i pratimo da njegovu realizaciju. Većina projekata je već u fazi realizacije, neki su i završeni, neki veći koji su bili morali napraviti projektna dokumentacija su u fazi ugovaranja. Evo sad ide i projekt, na primjer, mosta na Drvenicima, igralište za pse na Solinama, uređenje Čiovske rive. Očekujem da ćemo do sezone ili do 15.6. većinu tih projekata realizirati. Grad je za ovaj projekt izdvojio 1.200.000 kuna, novac podijeljen na 8 mjesnih odbora, tako da svaki dobija inicijalnih 100.000 kuna, a ostatak se dodjeljuje proporcionalno po broju stanovnika. Za tekuću godinu to znači 300.000 kuna za Travaricu, za Čiovo 200.000 kuna, Žedno Mastrinka 130.000, gradu pripada 130.000, Planu 120.000, dok će po 110.000 kuna dobiti Arbanija, Drvenik Veli i Drvenik Mali. Veterani KUD-a Kvadrilja otplesali su Trogirsku četvorku Kvadrilju uz pratnju narodne glazbe Trogir u koreografiji od 16 parova. Pa nešto prekrasno i jedinstveno. Svaki dio kulturne segmenta baštine grada Trogira i ovakva manifestacija koja će ući u nekakve povijesne anale zapravo kazuje ono bogatstvo koje grad Trogir ima. Posebno je lijepo vidjeti veterane Kvadrilje i nas naravno kao glazbu koji smo i započeli sa sviranjem Trogirske četvorke, ljude kako se druže i kompletno ovaj ambijent atmosfere na gradskom trgu.
1972. godine sam se upisala u društvo. Bilo me malo iz početka teško, jer je bilo po 13-14 koreografija, međutim sad kad ovo čujem glazbu i ovo, meni pleše srce, noge, sve, iako su godine tu, ali to je u nama. Oduševljeni Trogirani kao i stranci koji su se zatekli na glavnom trgu u Trogiru velikim su pljeskom i ovacijama pozdravili nastup veterana Kuda kvadrilja i narodne glazbe Trogir. 50 godina Kud kvadrilje i 50 godina kad je zapravo ovaj ples saživio na ovaj način, da se pleše sa 16 parova i sa kompletnom minutažom te trogirske četvorke, kvadrilje, u trajanju od 14 minuta naporno i za plesače i za svirače. I sad je ovo prvi puta da je čitava verzija otplesana na pijacu kao prije 50 godina. Znači jedna krasna uspomena, jedno naprezanje ljudi koji su prije 50 godina bili isto toliko mlađi. Tako, nešto što je ljude koji nastupaju polako sad u priči s njima taklo. Malo prije smo svjedočili stvarno jedno super plesu, 50 godina kvadrilje, 190 i nešto godina glazbe, evo, lipo vrijeme, okupilo se puno Trogirana i ovih 15 minuti smo stvarno uživali. Evo, ja osobno jedva čekam da nastave, da vidimo malo iskraćene verzije. Ova izvedba je snimljena i postat će dio dokumentarnog filma o Trogirskoj četvorci kvadrilji, a povodom obljetnice tijekom cijele godine planiran je niz drugih aktivnosti i nastupa Kuda kvadrilja. Preko 150 ljubitelja biciklizma uživali su u utrci Two Islands on Two Wheels i nadmetali se za medalju u Kupu Hrvatske te sudjelovali u rekreativnom dijelu utrke na jednoj od najatraktivnijih staza ovoga podneblja. Pobjednici su se birali u 9 kategorija, a više o utrci doznali smo od organizatora iz Trogirskog biciklističkog kluba Kairos. Ovo je četvrta utrka, već tradicionalna, evo, potrudili smo se da organiziramo to što bolje, radili smo na stazi evo 2-3 mjeseca cijeli klub i uspjeli smo, svi su zadovoljni, utrka je završila i to je najbitnije, niko nije nešto teže ozlijeđen. Bio je dobar odaziv, svi najbolji vozači Hrvatskoj su došli. Do godine su planovi da to bude svjetski kup, da bude utrka, ako uspijemo C1 ili C2 napraviti, mislim da hoćemo i da budemo još bolji, da bude tu još više biciklista i da idemo dalje. Utrka je krenula ovdje sa rive i onda smo išli na Čiovski most, pa na Novi most, pa smo se opet vratili na Mali most. Utrka je bila zatvorenog tipa ovo oko grada i onda je utrka krenula kad smo se vratili ovdje prije Čiovskog mosta. I onda smo išli, znači, put Žednoga gori do kraja Čiova. Onda smo išli doli do mora, pa smo se opet penjali gori. U stvari, utrka je trajala, jedan krug je bio neke 32-3 km, a dva kruga su bilo 60 km, ovi koji su vozili dva kruga. Znači, vozači elit i sport i veterani A i žene elit i tako to. Ostali su vozili jedan krug. Današnja utrka bila mi je super, kilometraža nije bila preduga što mi paše, a sve ukupno staza je bila odlična. Do cilja mi je trebalo sat vremena i 30 minuta i staza mi se svidjela i konkurencija je bila dobra. U kategoriji juniora bilo nas je 5. Preporučam svim mladima da se bave biciklizmom zato što je dobro za zdravlje i lijepo je uživati u prirodi uz biciklu. U elit kategoriji pobjedu su odnijeli Milo Pilski iz biciklističkog kluba Vid Ročić iz Markuševca te Sabina Ržepka iz biciklističkog kluba Primošten. U kategoriji sport zlato je osvojio Martin Legović iz Novigrada, a najbolji veterani su Marko Fržop, Martin Pejdo, Zoran Perić i Mataja Gršo. U kategoriji rekreativaca su pobjedili Teo Beus i Antea Kaleb, a najbolji kadet je Fabian Pejić. Zlatni juniori su Luka Okmažić i Jana Filipović. Danas sam u Trogiru vozio utrku dugu 58 km, to je dva kruga. Staza je dinamična, malo tehnički zahtjevna, na par dijelova i kameniti je dosta teren. Pa sam tu imao dva defekta što se tiče gume i lanca.
ali uspio sam doći do drugog mjesta iza dobro poznatog državnog prvaka na ovakvim disciplinama. Zadovoljan sam, bilo lijepo i vidimo se dogodne. Danas smo prisustovali još jednoj utrci tu Anderson Two Wheels, znači to je četvrta utrka, već tradicionalna, bio velik broj, dobar je bio odaziv, bilo je preko 150 biciklista, sve je hvala Bogu prošlo bez ikakvih ozljeda, evo sad tu ćemo čekati da podijelimo pehare i medalje, biciklisti se trenutno odmaraju uz dobar ručak. Evo, grad Trogir kao i svake godine skupa sa turističkom zajednicom staje iza ove utrke koja postaje sve masovnija i masovnija i lagano se stvara, tako reći, jedan brend grada Trogira i preko ove biciklističke utrke. Čak evo, ljudi iz organizacije, iz BK kluba Kairos mi kažu da smo možda do godine čak u igri, da to bude i pravo svjetski kup, tako da dođu i inozemni biciklisti, da to stvarno podignemo na jednu veću razinu. Evo, mi u gradu Trogiru kao izvršna vlast stvarno želimo malo podignuti tu svijest o sportu, pa tako i ove godine kao i prošle godine organiziramo Trogir Outdoor. To isto želimo tako pozicionirati Trogir da bude kao i sportski grad, pa da nam to bude u pred i post sezoni, pa da tako obogatimo i ponudu u gradu Trogiru. Nakon što su proglašeni pobjednici, sudionici utrke su nastavili druženje u staroj gradskoj jezgri u organizaciji domaćina utrke. Batarija je jedinstveno nogometno igralište u svijetu poznato po tome što se nalazi između dva zaštićena spomenika kulture u gradu Trogiru, Kule Kamerlengo i Kule Svetoga Marka. 3. travnja na Novom Travnjaku i pod svjetlima reflektora odigrana je i prva službena utakmica između NK Trogir 1912. i RNK Split. Pa evo, znači, prvi put u povijesti Batarije pod svjetlima reflektora, evo upravo nogometna utakmica između nogometnog kluba Trogir i Raničkog nogometnog kluba Split. A šta drugo reći nego napokon? Znači, nakon dugo godina iščekivanja imali smo skoro najlošije uvjete u Hrvatskoj. Blato, kiša, ljeti, znači prašina, grbe po igralištu. Napokon se ostvario san svih nogometaša u gradu Trogiru. Pa mogu reći da je odlično. Prvo povećao se jako broj djece i prva momčad je povećala broj kako igramo sve utakmice. Doma je zadnja 4 kola, 25-0 gol razlika. 17.4. kreće i turnir prvi korac, ali svečanost će biti, upriličit ćemo svečano otvaranje igrališta na Batariji. Dolazi prva momčad Hajduka i mislim da će tu biti jedan događaj s kojim ćemo stvarno obilježiti taj realizaciju toga projekta kojeg mislim da to i zaslužuje. Nakon ne znam koliko godina napokon imamo pristojno nogometno igralište. Ovom prilikom zahvalio bi gospodinu gradonačelniku Anti Biliću, do gradonačelniku Viktoru Novaku. Znači, napokon imamo ljude koji imaju sluha za sport, sluha za nogomet. Nakon dugo godina, evo nakon mediteranskih igara 79. Počelo se ulagati u infrastrukturu šta mladež i djeca grada Trogira zaslužuju. Nogometni klub Trogir 1912. takmiči se u 7 uzrasnih kategorija, a trenutno među početnicima ima 110 djece do 12 godina, a 40 u uzrastima mlađih pionira. I kad smo došli, rekli smo, zacrtali smo, naša djeca moraju napokon imati uvjete, moramo imati najbolje trenere, trenere koji imaju licence, trenere koji su završili kineziološke fakultete. I što je najvažnije, u prvom planu stavljamo da od te djece prvo napravimo ljude koji će steći radne navike, koji će se socijalizirati, nova prijateljstva, putovanja. Isto tako, do sad nismo bili zadovoljni kakva je bila komunikacija sa roditeljima. Znači, sad isto tako imamo sastanke. Zanima nas kakva su djeca u školi, je li dolaze na treninge, koliko dolaze na treninge, tako da smo i to digli na jednu veću razinu. U klubu trenutno radi 8 trenera. Tjedno 4 puta treniramo, ponedjeljak, utorak, četvrtak i petak, sridu imamo većinom slobodno. Imamo ujutro i popodne, ujutarnji popodne treniramo tako. A šta reći, prije kad bi pala kiša ili kad bi tad ne bi vidjeli teren, danima ne bi vidjeli nakon kiše, kad bi se teren osušio onda bi bio grbav, tako da ovo su sad uvjeti koje možemo, uglavnom ne propuštamo trening. Pred klubom je jedan od najvećih turnira u Europi, prvi koraci, koji će se održavati od 17. travnja od 16 sati.
U Trogiru će igrati 2009. godište. Pa evo, pa možemo vas i pozvati, znači na otvaranju je, znači 17. travnja u 16 sati otvaraju, znači Trogir 1912. i Momčad Rome iz Rima 2009. godište. Poslije toga imamo predigru i zvanično otvaranje igrališta, predigru početnika Hajduka i Trogira, a u 18.30 dolazi nakon 20 i nešto godina i seniorska momčad Hajduka koja će otvoriti novo igralište. Ovaj klub želi napraviti iskorak u ligama, a sada kada imaju i sve uvjete za to, nema sumnje da će taj iskorak i napraviti. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Trogirski tjedan. Novi susret zakazujemo ponovno za 2 tjedna. Do tada, srdačan pozdrav!